Ljudi, danas smo naravno najprije prokomentirali epidemiološku situaciju. Zatim smo isto tako prokomentirali dodatne mjere koje smo uveli, koje su se počeli provoditi, a vezano za brže suzbijanje bolesti. Prokomentirali smo tijek isplata, svinjogojci su naravno imali određena pitanja s obzirom na različite pravne akte koje se donose kako bi baš svi dobili potpore. Te je ravnatelj uprave stočarstva dodatno prezentirao evo prve inicijative koje su vezane za program oporavka, za nadoknadu direktnih šteta koje nastaju, znači nisu štete samo po svinje koje su upaljene sa gospodarstva, nego izgubljeni prihod. I otvorili smo raspravu o vrstama investicijskih potpora koje će trebati napraviti kako bi se gospodarstva pripremila na novi rad kad to bude moguće. Kako je trenutno stanje na terenu, koje su to dodatne mjere o kojima ste razgovarali? Pa krenula je druga vrsta uklanjanja svinja sa objekata, osim eutanazije na gospodarstvu. To je ono što se najviše spominjalo. Riječ je o uklanjanju životinja, nažalost, zbog situacije prisilnim klanjem. Ali to ubrzava proces. To jest na objektima koji nisu postigli dovoljne biosigurnosne mjere, je li tako? Pa na snazi je ista mjera kakva je bila propisana već odavno za one koji ne budu mogli postići propisane biosigurnosne uvjete, neće biti moguće u narednom vremenu držati se. Ali evo, sad je svinjska kuga zapravo taj proces ubrzala, mogli bismo reći. Da, to je uvijek tako. To je bolan zapravo ipak trenutak za... Proces je težak i bolan za posjednike. Posjednici su prolazili edukacije, informirali se o zakonu, o mjerama, no mi smo tu sad gdje jesmo. Naš je stav kao države, kao vlade i kao politike da će se svima nadoknaditi šteta, da ćemo nastojati svima olakšati vrijeme dok ne mogu raditi ono na što su navikli, što znaju dobro raditi i što je Hrvatskoj potrebno i da ćemo obnoviti sva gospodarstva kod onih posjednika koji to budu htjeli. Isto tako da ćemo za neke koji budu imali drukčije ideje, inicijative, neke druge vrste posla, isto tako naći načina, jer mi smo vlada koja je primjerice u Vukovarsko-srijemsku županiju putem različitih mjera programa Ministarstva poljoprivrede financiranih većim dijelom iz Europskih poljoprivrednih fondova, ali iz nacionalnih potpora u Vukovarsko-srijemsku županiju u mandatu ovoga predsjednika vlade Andreja Plenkovića uložila 600 milijuna eura. Mi imamo određene pozitivne učinke kako i trebamo imati iz takvih ulaganja i mi sigurno nećemo dopustiti da taj trud, prije svega posjednika, a onda zatim i poduprt našim radom i javnim sredstvima, tek tako ne donese svoje. Evo, razgovarali ste u tim rokovima kad bi mogli biti otvorene neke općine ovdje, osobito u Brodsko-posavskoj županiji, pa ove proizvođače koji imaju svinje spremne zapravo za isporuku su razočarani tim datumom 26. studenog. Mi smo komentirali realne rokove koji su vezani za zonu nadziranja i za zonu zaštite. Nama je dat rok do 26.10. za podnošenje nekog novog zahtjeva. Uobičajeno se iz zone zaštite, ako je sve u redu, prelazi u zonu nadziranja, a iz zone nadziranja se prelazi u slobodnu zonu. Ako se stvari nastave odvijati onako kako se odvijaju već neko vrijeme u ovim rubnim područjima Brodsko-posavske županije. No to nikako ne znači da Ministarstvo poljoprivrede, i to je jedan od zaključaka sastanaka, neće na temelju uloženih napora i posjednika i veterinara i rezultata pokušati te rokove ubrzati i mi smo rekli da ćemo takav jedan zahtjev, ako sve se nastavi odvijati epidemiološki ovako kako se odvija na ovom području, podnijeti do kraja idućeg tjedna pa ćemo vidjeti kakve će biti rezultate. Evo, samo još jedno pitanje, od ovih ljudi koji sad moraju isporučiti svinje, ići će vjerojatno na termičku obradu, što oni kažu da je za njih
gubitak. Je li i tu potpora ministarstva će biti? Taj je program na odobravanju kod komisije. Neki programi jer su de minimis ne moraju, nešto se radi po naknadi štete, po propisima koji se vezu za naknadu štete, ne program potpore. Ovaj program kojim podupiremo prelazak svinja na odlazak svinja na pasiranje, ako tako mogu reći, na ograničene oblike termičke obrade zone ograničenja, s obzirom na određene gubitke koji nastaju u tom procesu, treba potporu. Mi smo taj program iskomunicirali, poslali na odobravanje komisiji i očekujemo uskoro rezultate. Čim on bude odobren, mi ćemo odmah završiti usvajanje i pokrenuti isplate. Da, treba potporu. Josip Pinković iz Bošnjaka. Evo, gospodine Josipe, nažalost, vi ste već prošli tu priču, svinje su vam usmrćene. Što vi sad dalje očekujete? Dobili ste i odštetu? Da, svinje su usmrćene, odštetu smo dobili. Sad, ja sam, usrutno sam uzgojivač svinja i prerađivač suhomesnih proizvoda. Imam odobreni objekat. Ja očekujem što prije od ministarstva da nam dozvoli rad, da znamo zapravo, oni nama dozvoljavaju rad, ali ne znamo pod kojim uvjetima da svinje prerađujemo i gdje možemo svinje prerađivati. Nama svaki dan svinje koje su dalje od kuće sve poskupuje proizvodnju i krajnji proizvod poskupuje. Ivan Janković iz Gundiraca. Zadovoljni sastankom, što ste čuli novo? Pa novo manje više ništa, sve su to politički odgovori, a vlada ulaže napore, to niko ne može usporiti. Ali sve to nama ide presko, mi smo i ekonomski i psihički iscrpljeni, da mi ne možemo čekati sad još neki mjesec dana, pa još neki mjesec dana da bi se možda nešto desilo. Tako da, ne znam, ne ide na dobro. A jel strahujete za budućnost na ostalim prostorima? Pa tako, evo, danas smo saznali da se širi čak sad i prema Ivankovu i čini nam se da to nema kraja. Evo, kod nas se ovdje zaustavilo, mi očekujemo možda dakle, znači, kroz ta neka dva mjeseca da ćemo, ali ko će još dva mjeseca preživiti, tako. Kroz dva mjeseca da ćete što? Možda izaći iz zona zabrane i zona nadziranja, ali to je sve još uvijek upitno. Ako Europska komisija odobri, ako previše upitnika još uvijek ostalo bez obzira na sve. Hvala puno. Hvala vam. Da li ste kopali? Ne, ne. Možeš li samo onako reći, ja sam...